Drago mi je da ste ovdje s nama u Sarajevo, u Bosni i Hercegovini. I vaša prisutnost nama je ohrabrenje, jer proživljavamo i mi svoje kušnje u ovoj zemlji. Želim kratko predstaviti se da znate ko vam govori. Ja sam kardinal Vinko Puljić, koji je ovdje nadbiskup u Sarajevo. Evo, ušao sam u 72. godinu života, 46 godina svećeništva imam, 26. godinu biskupstva i 23. godinu kardinalstva. Vi se nalazite u jednoj zgradi koju smo napravili poslije rata u Bosni i Hercegovini, koji je bio od 1991. do 1995. Tu zgradu smo napravili za smještaj starih svećenika, bolesnih svećenika. Jer mi dijecezanski svećenici nemamo u Bosni i Hercegovini ni penziono, ni socijalno osiguranje. Biskup se je dužan zbrinuti se za bolesne svećenike. Ja sam ovu zgradu napravio i gornje dva kata su svećenici. Ova je dvorana za susrete, a donji katovi su za garaže. I od tih garaža svećenici žive jer mi nemamo drugog primanja. Tako da znate u kojoj se zgradi nalazite. Drugo, ja ću vam kratko predstaviti Bosnu i Hercegovinu, katoličku crkvu u Bosni i Hercegovini. Ovdje ćete imati na slajdovima prikazano stanje katoličke crkve na području Bosne i Hercegovine od 1991. do 2015. Dakle, prvo, katolička crkva 1991. kada je počeo rat, jako je puno stradala. Oko 1000 katoličkih crkvenih objekata je stradalo u ratu 1991. Negdje oko 353 katoličke crkve, 220 kapelica, župske crkve i tako dalje. Ovo je katedrala. Pred katedralom se nalazi spomenik svetom papi Ivanu Pavlu II. Stanje katoličke crkve prije rata imali smo u vrh Bosanskoj, ova se nadbiskupija zove i vrh Bosanskoj, imali smo 529.000 katolika. Nažalost, u 155 župa ostalo je 2015. svega 175.000 katolika. Sve drugo je protjerano ili stradalo. Dakle, izgubili smo 66,89% vjernika u ovoj nadbiskupiji. Ne bih vas htio sa svime opteretiti, ali evo da čujete osnovne podatke. Možemo dalje. Ovo je Banja Luška biskupija, katedrala u Banja Luci. Banja Luška biskupija je imala 1991. negdje oko 100.000 katolika. Za vrijeme rata je izgubila 63.762 katolika. To je reći 65,95% katolika je izgubila u ratu. Evo, ovo je Mostarsko-duvanska biskupija, jer ona je imala 1991. 171.000 katolika, jel? U 67 župa. Međutim, povećani broj za 3,76% radi toga što su mnogi katolici odavde sklonili se u Hercegovini. Ovo je Trebinjska biskupija. To je mala biskupija i ona je najstarija u našoj Bosni i Hercegovini. Njom upravlja biskup iz Mostara. Ona je imala oko 20.000
katolika, zapravo 15, uglavnom su to Hrvati, i izgubila je, nažalost, i ona tamo puno vjernika, ali došli su nakon rata, također povratili su se neki. Ovdje je slika cijele Bosne i Hercegovine. Da vidite, ukupno nas je bilo prije rata negdje oko 812.000. 2015. svega nas je ostalo 405.000. To znači manje nas je za 50,04% katolika. I kako je Bosna i Hercegovina podijeljena u dva dijela? Jedan je dio Republika Srpska po Daytonu, a drugi dio Federacija. U Republici Srpskoj glavni su bili Srbi, pravoslavni, i na tom području nestalo je 93,8% katolika. Na području Federacije nestalo je 38,35% katolika. Evo, to vam je ta slika, vrati. To vam je ta slika. Ovo je ta Republika Srpska po Daytonu, ondje je Federacija. Ovdje žive većinom pravoslavni Srbi i nešto katolika, vrlo malo. Ovdje su svi stjerani katolici s muslimanima u ovom dijelu koji se zove Federacija. Da malo bolje upoznate Bosnu i Hercegovinu. Dakle, Dištrik Brčko, to je jedan mali dio Bosne. Dakle, u njemu je nekoliko župa i u njemu također imamo nekih poteškoća koje su pokazale. Evo, to je... Dobro, sad to ne trebamo govoriti, to su statistike. Dakle, nakon rata sve nas je manje. Evo, 2014. manje nas je skoro za 15.000 katolika. Evo, ovo su grbovi od 1910. do 2015. Grbovi država. Ono je bio grb stare Jugoslavije, onda za vrijeme nezavisne Hrvatske države, onda tamo je vratio. Tamo je bio, ona je Austro-Ugarska, ovo je stara Jugoslavija, ovo je NDH, ovo je Jugoslavija komunistička, ovo je sada Bosna i Hercegovina. To su razni grbovi koji su bili kroz zadnjih 100 godina. Zašto ovo prikazujem? Možeš dalje? Dalje? Prikazujem da vidite kako je od 913. bilo više katolika nego danas. 1913. u Bosni i Hercegovini je bilo skoro pola miliona katolika, a sad nas je svega 405.000 katolika u Bosni i Hercegovini. Dakle, evo, čuli ste da sam 26. godinu nadbiskup ovdje. Kad sam došao, nakon komunizma, sanjao sam, dolazi demokracija, sad ćemo nešto napraviti. Moji svi snovi su se vrlo brzo srušili, jer je počeo kruti rat. I za vrijeme rata, ja sam stalno živio u Sarajevu. Sarajevo bilo okruženo, opkoljeno blokadom i iz njega se nije moglo ići ni ulaziti. Ja sam našao jedan tajni prolaz, izlazio sam pod riziko života po noći da obiđem svoje župe. Jer imam u biskupiji 155 župa. Da bi nekako hrabrio svećenike na terenu, dok je bio rat, ja sam tajno izlazio i tajno ulazio po noći, tako da ne ostavim vjernike na terenu, a i ovdje da budem redovno u sjedištu. Jasno, kroz 4 godine sam živio i bez struje, i bez vode, i bez prozora, jer su svi prozori popucali, i bez telefona, a vrlo često i bez hrane. Jer
Ali, hvala Bogu, zahvalan sam Bogu, ostao sam čitav. Ostao sam čitav, pa ima me, ne fali. Dakle, zahvalan sam Bogu što sam ostao pri pameti. Jer ja sam čuo skoro 2 milijuna granata, bombe. Jasno da od toga sam me oštetio sluh. Imam oštećen sluh, moram nositi ove aparate, ali hvala dobro Bogu, pamet mi je ostala. Jer ko je slušao eksplozije, taj dobro zna što to znači. Psihički jako napeto preživjeti. Jednom, ono što sam pokušao u ratu, bio sam jedno vrijeme jedini poglavar vjerski u Sarajevu. Svi su drugi, jedni su umrli, drugi su otišli. Ja sam jedini ostao. Jasno, svi su sad gledali što ću ja poručiti. Jasno, uvijek sam pokušao poručivati iz duha Evanđelja. Borba za čovjeka. Njegova prava, njegovo dostojanstvo, njegove slobode. A onda su ne samo da sam govorio, nego sam i organizirao ulazak hrane da uđe, da preživimo. I ulazak lijekova. Jasno, Sarajevo je većinski muslimanski grad. Vi ćete to danas vidjeti. Sarajevo je većinski muslimanski. Nešto malo ima pravoslavnih, nešto malo ima i katolika. Kad kažem malo, to je negdje od 10 do 15.000 jednih i onda 10 do 15.000 drugih. Ostalo su sve muslimani. Jedna mala zajednica židovska ima. Negdje oko 1000 jevreja, židova žive ovdje. Mi smo zaista, što je sveti papa Ivan Pavao II rekao, Sarajevo je Jeruzalem evropski. Mi ovdje živimo u različitosti. Onda, nakon rata, da vam o ratu puno ne pričam, jer to nije baš fino, nego nakon rata shvatio sam da kao biskup moram liječiti ratne rane. Liječiti porušeno, to je puno lakše. Puno je lakše obnoviti srušene zgrade. Puno je teže ozdravljati ljudska srca koja su opterećena. A nije to svejedno kad izgubite nekog svog najbližeg. Znate, bol je na duši. I ljudi nose rane na svojoj duši od tih posljedica. Recimo u Sarajevu je za vrijeme rata pobijeno negdje preko 11.000 ljudi. Od toga preko 1.000 djece. Ja sam svjedok toga bio. Dakle, to su rane koje nije lako izliječiti. Ali moramo. Zato vrlo je opasno bilo kad su koji puta nako bezdušno znali pristupiti tim ranama. Ja sam svaki puta pristupio s jednim poštovanjem. Svaku bol treba poštivati. Sve rane treba poštivati. Ali moramo tražiti načina. Zato smo nakon rata poglavari vjerski, naš 4 poglavara, islamski, pravoslavni, židovski, osnovali jedno međureligijsko vijeće. I mi smo u tom međureligijskom vijeću pokušali tražiti načina da stvorimo put dijaloga. Mi ne možemo politička pitanja rješavati, ali možemo stvarati put dijaloga. Prvo, prihvatiti da postojimo različiti. Da poštujemo jedni druge u različitosti. Ali nije lako jer politika često puta zna manipulirati s tim različitostima. I to nije lako sačuvati. A uporno smo tražili, želimo graditi državu s jednakim pravima. Da budu svi jednako pravni. E to nije lako. Jer uvijek većina želi vladati nad manjinom.
I to je jedan od problema. Međutim, mi kroz od 97. godine, kad smo počeli kao poglavari zajednički raditi, mi smo do danas sačuvali taj zajednički rad. Svake godine predsjeda drugi vjerski poglavar. Tako da mi redovno održavamo naše susrete i imamo naše programe kojima želimo zapravo djelovati kao vjerski čelnici na načelima vjere i morala. Ujedno, jedno od važnih momenata bilo je, posebno sam ću dva spomenuti, trebalo je promijeniti komunistički zakon o vjerskim pravima i slobodama. Taj komunistički zakon bio vrlo nepravedan, onda smo mi, vjerski poglavari, organizirali jednu ekspertnu grupu pravnu koji su napravili prijedlog zakona o vjerskim pravima i slobodama. Međutim, taj zakon je proživio malo izmjene, jer međunarodna zajednica je čudno pristupila tom zakonu, ali ipak je pod našim pritiskom sačuvala glavninu. I taj zakon je u parlamentu usvojen, ali nije proveden. Jako se sporo provodi. Dakle, zakon je na zadovoljstvo svih vjerničkih, poglavara i vjerničkih, ali nije proveden, jako se sporo provodi. Drugo što smo uspjeli, a to je ući u škole sa vjeronaukom. Tako da smo u početku doživjeli veliku otpor međunarodne zajednice. Nisu nam dali da uđemo sa vjeronaukom u škole. Mi smo se dogovorili, isto smo organizirali jednu grupu koja će sve udžbenike pročitati. Da vidi da li u tim udžbenicima nema nešto što potiče na mržnju. Kad smo provjerili sve udžbenike, onda smo prihvatili te udžbenike i onda je međunarodna zajednica morala popustati. I vjeronauk je ušao u škole kao izborni predmet. Konfesionalni vjeronauk. Tako da svaki poglavar imenuje svoga vjeroučitelja. Ne može država imenovati, nego poglavar vjerski daje mandat za poučavanje vjere. Jasno da smo mi tražili i koji uvjeti moraju biti. Tako da mi imamo danas u školama vjeronauk s velikim poteškoćama, jer su mnogi direktori ostali komunističkog mentaliteta. Promijenili su košulje, ali nisu mentalitet. Tako da smo imali velike poteškoća s ravnateljima, ali to za sad funkcionira. Evo, nadalje, možda bi rekao nakon rata, prvo što sam kao nadbiskup sa svojim suradnicima počeo, to je obnovio sam bogoslovje. Odmah zgrada do ove je bogoslovija, koja sad je i sjemnište i fakultet. Prvo sam to obnovio jer je do tada, za vrijeme rata, bila bogoslovija u izbjeglištu. Nije mogla živjeti u Sarajevu, nije imala od čega. I kad sam obnovio, vratio sam bogoslovi profesore tu u bogosloviju. Onda, drugo što sam prvo učinio, pristupio sam otvaranju škola, katoličkih škola. To je formacija za suživot i toleranciju. Tako da smo prvu školu otvorili ovdje u Sarajevu i sada mi tu imamo tri škole zajedno. Osnovnu školu, srednju medicinsku i gimnaziju. To je negdje oko 1200 đaka. Jasno, profesori su laici, a glavni jesam svećenik koji vodi sve to. Drugu školu smo otvorili u Zenici, u Travniku, u Tuzli i u Žepču, gdje vode Salezijanci. To smo htjeli na neki način kroz odgoj formirati duh tolerancije, duh suživota, tako da mi, recimo, u našoj školi ovdje u Sarajevu
imamo sigurno polovica ili katolika, ostali nisu katolici. I ponosni smo na tu školu, ona je ugledna. Imali smo veliki problema da otvorimo. Čak je vojska međunarodna upala unutra i htjela nam zatvoriti. Kad su vidjeli da je to sve u redu, onda su ipak pustili da to funkcionira. Dakle, nije jednostavno graditi jedan duh zajedništva gdje se treba učiti poštivati različitosti. Znate, ja bih sad mogao jako puno govoriti s vama. Grazie, Eminenza. Prego. Sì. Non piacere di trovarla e sentirla. Sì, grazie. Da li ima puno poziva? Zvanja kod nas u Bosni i Hercegovini su znakovito prisutna, jer je naša obitelj prva škola vjere i prvo sjedište. I, međutim, sad je smanjen broj, radi toga što je smanjen broj mladih obitelj. Ali, hvala Bogu, još ima. Ja sam ove godine u prvu godinu studija teologije primio 7 kandidata za svećenike. Mi imamo i malo sjemenište i veliko sjemenište. Malo sjemenište je u Travniku, a veliko sjemenište je ovdje i tu je i fakultet teološki. Mi smo kao fakultet ušli u Univerzitet Sarajevski, tako da smo zajedno sa Islamskim fakultetom članica univerziteta. A sjemenište malo, to je gimnazija, tamo imamo katolički školski centar, u sklopu školskog centra naši đaci idu u školu, ali imaju posebni odjel za formaciju. Evo, dakle, prošle godine sam zaredio, ne prošle godine, ove godine, ove godine sam zaredio 5 svećenika mladih dijecezanski. Međutim, uz dijecezanske postoje Franjevci. Tako da veliki broj Franjevaca djeluje u Bosni i Hercegovini i oni imaju svoje vlastito i malo sjemenište i bogoslovje. Dakle, Bogu smo zahvalni da u ovakvoj situaciji kakva jest, još se mladići odvaže biti svećenik. Est-ce que la population catholique, depuis la fin de la guerre, est en augmentation? Depuis la fin de la guerre, est-ce que la population catholique? Nažalost, ratom je prepolovljena, nakon rata nastala je jedna kriza gdje svi odlaze iz Bosne i Hercegovine jer nema radnih mjesta. U Bosni i Hercegovini negdje preko 40% je ljudi bez zaposlenja. A to je strašno velika brojka i ljudi nemaju često puta od čega živjeti pa idu. A sad ću ja malo i kritizirati neke zemlje u Evropi, budući da nemaju djece, nemaju radnika. Dobro im dođu naši ljudi koji su već školovani. Nisu ništa u njih mogli uraditi, pa ne žele platiti. Jasno, ljudi idu gdje bolja plaća. Koju viziju imate od Zapada? Znate, ja smatram da je vrlo važno stvarati zajedništvo. Ujedinjenu Evropu. Ali, stvarajući Ujedinjenu Evropu, ne smijemo izgubiti vlastiti identitet. I u tu Evropu valja unijeti svoj vjersko uvjerenje. Ne smijemo stvarati sinkretizam, nego poštivanje različitosti i stvaranje jednakopravnosti. Zato ja ću sad malko kritički reći. Svi mi kažemo da smo jednakopravni,
A uvijek pravo već ima onaj koji je jači i koji je bogatiji. Tako da tu nema. Moramo stvoriti mentalitet gdje svaki čovjek vrijedan. I tu je zapravo prevažno unijeti u Europu vrednovanje čovjeka, njegove prava, njegove dostojanstva i otvarati perspektive da od svog rada živi. Koja je još influencija ateizma koji dolazi od komunizma? Znate, dugo je komunizam ovdje vladao. On je bio malo perfidniji nego u drugim zemljama. Jer je vrlo podmuklo djelovao. I stvorio je mentalitet. A mentalitet se lako ne mijenja. Možemo mi košulju presući. Ali mentalitet se lako ne mijenja. Tako da su mnogi naši političari koji sad vladaju, često puta komunističkim mentalitetom. Jer je komunistički mentalitet urušio moral, poštenje. Jasno, sad to je teško prevesti kad bi vam rekao našim lokalnim riječnikom. U komunizmu, ako nisi imao čega živjeti, bila je riječ snađi se, to znači malo ukradi pa živi. I to je, ostao je taj mentalitet. I nije lako taj korumpiranost izliječiti. Kakvi su vaši odnosi sa islamskom zajednicom? Kao vjerskom zajednicom mi stvaramo dosta dobre komunikacije. Međutim, islam nikad ne ide samo kao vjera. Islam uvijek je vezan i s politikom. Politikom imamo problema, recimo u Sarajevu. Političari, kad mi nešto tražimo, moramo jako puno tražiti da dobijemo dozvolu. Recimo, ja sam za jednu crkvu tražio dozvolu 12 godina. I jedna sam dobio dozvolu. Sada tražim drugu crkvu u Goraždu. 5 godina. I još nisam dobio. Dakle, politika stvara klimu da nas zamori ne bili otišli. A kad s vjerskom zajednicom razgovaramo, mi komuniciramo kao, evo, partneri, razgovaramo u dijalogu. I muslimani imaju, recimo, prema meni kao nadbiskupu vrlo lijepi respekt. Par rapport à ce qui se passe pour l'instant avec les excès des extrémistes islamistes au Moyen, au Proche-Orient, comment est-ce que de votre point de vue la communauté ici regarde cela, est-ce que ils comprennent, quelle est leur réaction par rapport à ce qui est vraiment très violent, très violent, kao nasilje islama. Znate, mi moramo nasilje nazvati pravim imenom. To nema veze s Bogom i s vjerom. Bez obzira ko to čini. Nasilje je zločin. Međutim, mnogi zloupotrijebe vjeru za nasilje. Ali koji puta muslimani nemaju hrabrosti kontrirati. Da javno prozovu, ograđujemo se. Koji puta pretihi su, očekujem od njih malo jači otklon, jače ograđivanje od tog zločina. Jer ako ne budu se ograđivali, automatski ćemo nekako u opasnosti biti da njima to pripišemo. Međutim, i ovdje mi imamo u Bosni i Hercegovini itekako radikalni, koji su bili u Siriji u ratu, pa su se vratili. Međutim, vlast nekako pokuša čuvati, balansirati, ali to je jedna ozbiljna opasnost.
taj ekstremizam. Međutim, to je jedno pitanje na koje nije jednostavno odgovoriti u smislu zašto se terorizam i ekstremizam javlja? Na koji način to suzbiti? Mislim da se oružjem neće suzbiti, nego jedino probati pomoći da ljudi razumski razmišljaju. Ne može netko Boga zloupotrijebiti, a zločin činiti. To je zločin protiv Boga. I to moraju i muslimani jasno kazati. Mi smo sad bili u Međugorju i vidimo koliko su ljudi pobožni u crkvi, sve vrijeme mise. Da, Međugorje ima neku influenciju u crkvi, u broju obraćanja i tako. Međugorje je fenomen koja crkva itekako promatra. Mi smo koji puta znali reći crkva je spora, ali dostižna. Još nije dala konačni stav o Međugorju. Očekujem ga uskoro. Očekujem da o fenomenu Međugorja da radi svoj stav. Međutim, silno je važno, gdje god ljudi mole, tamo srce oplemenjuju. Jer tko iskreno Boga moli, taj čovjeka voli. A ako ne voli čovjeka, onda ta molitva ne valja. I zato sam radostan kad vidim da toliki ljudi mole, da se toliki ljudi ispovjedaju, jer time sebe oplemenjuju, postaju bolji. I to očekujemo, a jasno da i ta molitva i ta pokora u Međugorju čini utjecaj baš preko pojedinaca. U ljudska srca, to je što papa kaže, mir se gradi počevši u izgradnje svog vlastitog srca. Hvala za vaše svjedočanstvo, hrabrosti koje nas biva. Moje pitanje je, da li sam ja dobro razumjela da je puno katolika otišlo za vrijeme rata, da li je i drugi članovi drugih zajednica su otišli? Da, da, jest, ali ne toliko. Znate, nas je i prije bilo malo. I od tog malo kad ode, jako se osjeti. I drugi su otišli, ali ne u tolikom broju. Dakle, znate, morate bježati pred opasnošću života. Kad je opasno da čovjek bježi, nije baš lako gledati smrti u oči. Kada je cijela regija bila ovdje komunistička, da li su muslimani su ponašali bolje i gore spram ateizma nego katolici ili pravoslavni? Kako su oni reagirali spram ateizma komunističkog režima? Znate, kada su za vrijeme komunizma bila vjera pod pritiskom komunizma, tad su se međusobno vjere bolje razumijevale, jer su bili proganjani. Međutim, muslimani su više se prilagođavali komunizmu u smislu da prežive. Nisu imali identitet nacionalni, nego su se samo zvali muslimani. Međutim, kad je počeo rat, ovaj 1991. tada su počeli graditi svoj nacionalni identitet i prozvali su se Bošnjaci. Kod Srba, za vrijeme komunizma, jako je malo bilo kršteni. Procjena je negdje između 7 i 10% svega je bilo kršteni. Bez obzira, oni krstili se i ne krstili, oni se smatraju pravoslavnima. Tako da je taj identitet nacionalni i vjerski povezan. Još da razjasnim, Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj živimo koincidencijom vjernička pripadnost i nacionalna pripadnost je jednak. Recimo, muslimani su se proglasili Bošnjacima, Srbi su pravoslavni,
Hrvati su katolici. I mi živimo nacionalno različiti i vjerski različiti. Jako nas zanima dinamika obraćanja. Da li u ovoj zemlji gdje vjere su na vjer, na nacionalnom identitetu, da li obraćanje u jednom ili drugom smjeru, a znači prema kršćanstvu, da li se to desi? Ili je to teško, zato što nema samo vjera, nego ima također identitet? Znate, obraćanje je vrlo osobna stvar. Čovjek traži put do Boga. I bilo je posebno onih koji su možda korijenom pripadali obiteljima koje su bile muslimanske ili pravoslavne, da su otkrivaju svoj put, tražili krštenje. To je pojedinačni slučaj, nije bilo masovno. Međutim, vrlo je opasno iz jedne sredine koja je muslimanska, ako bi prihvatio katoličku vjeru, često puta obitelj ga odbaci i najčešće mora seliti. Međutim, ima i drugačiji primjera. Ma, jedan primjer, ja sjećam, jedna muslimanka, kad ih čerka pitala da postane katolkinja, rekla, sine, ako je to je tvoj put sreće, ja ti neću smetati. Ima i takvih primjera. Međutim, najčešći su primjeri obraćanje onih koji nisu ništa bile. Oni su korijenom iz obitelji, ali nisu imali vjere. I najčešće u traženju Boga, pogotovo ako nešto dožive, bilo, ali to su pojedinačni slučajevi obraćanja. Est-ce que vous avez le nombre de pratiquants dans la population croate catholique et également dans les autres religions? Da li imate broj koliko ljudi ide na misu praktični vjernici u katolika i u drugim vjerama? U drugim vjerama nemam. Koji je broj onih koji pohađaju svoje vjerske objekte, ali za katolike mogu reći da se kreće od 15% do 80%. U gradovima velikim je manji postotak, a u selu skoro 80%. Idu na misu redovno. Tako da razlika je, nije svaka sredina jednaka. Ja sam pomalo sad na ispitu. Da li vas mogu pitati jedno osobno svjedočanstvo onoga što ste vi doživjeli tijekom rata? Da ste rekli da je bilo i hladno i glad? Kako ste našli tajni put u vašem srcu da biste mogli preživjeti takve trenutke? Vrlo jednostavno. Valja s Bogom živjeti. U svim tim situacijama mene je molitva jačala. Pogotovo me jačala da ne zatrujem srce mržnjom, otrovom, gorčinom. Zato smatram da je molitva bila najjača snaga, ne samo moja, nego i svih drugih vjernika. Drugo, ja sam svjestan bio da sam pastir, da moram ići ispred stada. Zato sam vrlo često okupljao svećenike, gdje god sam mogao, kako bi to zajedništvo hrabrilo. Ali na tom okupljanju, jasno da smo probali humorom nadvladati strah. Normalno je, ne možeš se ne bojati. Gledaš smrti u oči. I da nadvladamo strah, onda smo često puta imali te viceve koji su bili crni vicevi, ratni. A treće, znate, u ovoj zemlji ima jedan mentalitet izdržati, mi to zovemo inat. Izdržati po svaku cijenu. I tako je i meni bilo jasno, ja moram izdržati. I ne samo ja, nego i svi moji suradnici.
su radili na tome. Ne. A sada, da vam malo zasladim ovaj naš susret s jednim vicom realnim koji je bio. Otac i sin su išli gradom i mali je naučio zviždati, oponašati kako leti granata, bomba. A kad čujete taj zvuk, odmah padne se na zemlju, jer vjerojatnost je veća da vas neće geleri sasjeći. I sin je išao s tatom iza leđa i pomalo zvižde. Otac brže bolje nazvan. Vidi ništa ne pada, ustane. Ide malo dalje. Mali opet zvizne, svidilo mu se kako to tata padne na zemlju. Pa još jednu zvizne. Otac na zemlju. Ali nažalost dole je bila voda. Kad je otac ustao, otrese onu vodu, okrene se i udari šamar sinu. A sin pita, tata šta je to? Kaže, to su geleri od one tvoje granate. Gospa ima veliko mjesto u ovoj crkvi. Da li ima velika pobožnost Gospi u Bosni i Hercegovini? Naš katolički svijet posebno ima tri oznake. Prva je oznaka križ. To je naš identitet. Živimo s muslimanima i obično je križ bio prepoznatljiv, ovo je kršćanska kuća. Bilo na vratima, na kući i to. Dakle, križ je označavao naš identitet. Druga oznaka je pobožnost Marije. Recimo, ovaj mjesec Krunice, danas je blagdan Krunice, redovno se moli brojnim našim obiteljima i danas, moli se zajednički. Dakle, imamo nekoliko svetišta gdje jako puno svijeta dolazi. I ja rado sudjelujem u tim slavljima. A treća oznaka je vjernost papi. Papa je bio simbol da smo na pravom putu, posebno za vrijeme komunizma. Tada smo sačuvali, znamo na kojem smo putu. Tako da te tri oznake označavaju Katoličku crkvu u Bosni i Hercegovini. Hvala za ovaj susret. Tijekom tjedna molitva jedinstva kršćana, koje kršćanske denominacije imamo ovdje? Mi ovdje imamo većinom pravoslavne. Vrlo je mali broj protestantski, vrlo mali. Većinom pravoslavni i katolici. Mi imamo u toj osmini molitvenoj za jedinstvo vrlo jedan lijep običaj. Otvorimo molitvu u katedrali. Ja predsjedam toj molitvi, a propovjeda netko od pravoslavnih. Tako da otvorimo osminu. Onda tijekom osmine imamo jedno pjevanje. Svaka zajednica se predstavi sa svojim pjevanjem liturgijskim. To je ta koncert liturgijskih melodija tijekom osmine. I završimo osminu u pravoslavnoj crkvi, predsjeda pravoslavni, a propovjeda jedan od katolika. Tako da mi imamo i tu taj način obilježavanja molitvene osmine za jedinstvo kršćana. Meni je osobno žao, metropolita pravoslavni je umro i još nisu novog imenovali, pa mi nedostaje partner. Volio bih da čim prije imenuju, da imam partnera za razgovor. I mi imamo
još jedan običaj, baš u ovoj dvorani, ja za Božić i Uskrs priredim primanje, božićno i uskrsno. I redovno dođu predstavnici vjerskih zajednica. I pravoslavni, i islamski, i židovski, svi političari, diplomati, bude po 250 osoba u ovoj sali na tom božićnom primanju i uskrsnom. Kada slavi se Bajram, bilo Ramazanski, bilo Kurban Bajram, onda rejs priredi primanje. Ja redovno idem ako sam kod kuće. Isto tako i pravoslavni. Kada slave, prirede primanje, ja idem tamo na čestitanje. Dakle, mi jednim drugima čestitamo redovno blagdane. Da, samo time ne rješavamo ono što politika mora riješiti. Ja ću blagosloviti latinski. Latin, efosivno. Dobro mi svoj biskom. Benedicat vos omnipotenteus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Grazie, merci beaucoup, thank you.